Dobar dan ponovo, dragi učenici. Ovo je video lekcija u kojoj ću vam pokazati kako se mjeri veličina izbačenog kuta. Ovdje na slici imamo označen jedan izbačeni kut i imamo jedan kutomjer koji mjeri maksimalnu veličinu ispruženog kuta. Ako pogledamo naš izbačeni kut, znači ja ću ga još malo označiti, znači ovo je izbačeni kut, jel tako? Vidimo da je on veći od ispruženog kuta i da zapravo nama ovaj kutomjer nije dovoljno velik da bismo izmjerili odjedanput veličinu ovog izbačenog kuta. Zato se u ovakvom zadatku koristimo jednom dosjetkom. Dosjetka je sljedeća. Ako promatramo naš izbačeni kut s jedne strane, vidimo da je s druge strane se nalazi ovaj tupi kut. Je li tako? Mi mjerimo izbačeni kut, a ne mjerimo tupi kut. Međutim, tupi kut je nešto što se može izmjeriti s ovim kutomjerom. Druga stvar, ako pogledamo zajedno ovaj izbačeni kut i ovaj tupi kut, vidimo da oni zajedno čine jedan kut koji nazivamo puni kut, je li tako? Znači, veličina izbočenog kuta zbrojena sa veličinom tupog kuta zajedno daje 360 stupnjeva. Zbog toga ćemo napraviti sljedeće. Mi ćemo izmjeriti veličinu ovog tupog kuta kojeg možemo izmjeriti sa ovim našim kutomjerom i onda ćemo tu veličinu tupog kuta oduzeti od veličine ovog punog kuta. Nadam se da je to jasno. Znači, još jednom, mi trebamo izmjeriti veličinu izbočenog kuta, međutim, ovaj kutomjer nam je premali, pa ćemo onda izmjeriti veličinu ovog tupog kuta i oduzeti tu veličinu od ukupno ovih 360 i dobit ćemo veličinu izbočenog kuta. Evo, upravo ono što smo rekli smo i napravili. Znači, mi smo kutomjer postavili na ovaj početni krak s nulom, sredinu kutomjera na vrh kuta i zapravo mjerimo ovaj tupi kut. Krećemo od nule, znači to je ovo unutarnji dio. Od nule mjerimo i vidimo da je ovaj tupi kut veličine 140 kutnih stupnjeva. Ako je ovaj tupi kut veličine 140 kutnih stupnjeva, onda od 360 kad oduzmete tih 140, dobijete veličinu upravo ovog izbočenog kuta. Pa oduzmite 360 minus 140 i dobit ćete veličinu izbačenog kuta kojeg mjerimo zapravo. I jasno vam je kad oduzmete 360 minus 140 kutnih stupnjeva da je veličina ovog izbačenog kuta upravo 220 kutnih stupnjeva. Evo ga. Nadam se da je to sad svima jasno. Znači, koristili smo dosjetku kad mjerimo veličinu izbočenog kuta, zapravo mjerimo veličinu onog drugog kuta koji nije izbočen i oduzmemo ga od 360. Ispod vaše video lekcije imate dokumenat koji se naziva Zadaci za mjerenje kutova 2 i tu sam vam pripremila zadatak koji ćete napraviti kao i onaj prvi zadatak od prošle video lekcije. Znači, otvorite ovaj dokumenat, naslonite na ekran tableta kutomjer i izmjerite veličine ovih zadanih izbočenih kutova na način koji sam malo prije pokazala. Znači, da zapravo mjerite ovaj tupi, pa izračunate 360 minus ovaj tupi i dobit ćete veličinu ovog izbočenog kuta. Evo, pogledajte, znači, ovaj izbočeni kut, tako da izmjerite ovaj kut, onda ovaj izbačeni kut, tako da izmjerite ovaj kut, onda imate ovaj
E, ovaj je puni kut. Da li njega uopće trebate mjeriti? Znači, to trebate procijeniti. I tu ispod ovih zadataka imat ćete rješenja zadataka. Mi smo do sada imali nacrtani kut ispred sebe, pa smo mjerili njegovu veličinu. Mjerili smo veličinu na način da prislanjamo kutomjer i gledamo od nule do, od početnog do završnog kraka. Sada ćemo mi nacrtati kut zadane veličine, pa vas molim da u bilježnicu napišete tekst: nacrtajmo kut veličine 55 kutnih stupnjeva. Znači, molim vas, zajedno ćemo napraviti u bilježnici kut, nacrtat ćemo kut veličine 55 kutnih stupnjeva. Zapišite to u bilježnicu. U redu. Znači, kao što smo mjerili s kutomjerom kut koji je nacrtan, tako ćemo i crtati sa kutomjerom kut, odnosno odmjerit ćemo, vidjet ćete što. Znači, kako se kut sastoji od dva polupravca sa zajedničkim vrhom, kada crtamo kut, onda prvo nacrtamo jedan polupravac, odnosno prvi krak. Prvi krak će biti polupravac VA, što znači da je vrh točka V. Sada kada smo kutomjer naslonili na taj početni krak, znači na vrh smo stavili kao i do sada sredinu kutomjera, a na početni krak smo prislonili nulu. Pa ćemo od nule također, kao kada smo mjerili, odmjeriti 55 stupnjeva. Kada odmjerimo 55 stupnjeva, vidite ovdje, označit ćemo jednu točku da je do tuda 55 stupnjeva i nazvat ćemo ju točka B. Pa kad, znači, ta točka B znači da će drugi krak, završni krak, prolaziti kroz nju. Naravno da krak počinje iz vrha i prolazi kroz točku B. Znači, još jedan put, od nule, od početnog kraka, odmjerili smo 55 stupnjeva, označili smo točku B, koja će nam kasnije zajedno sa vrhom činiti završni krak kuta. Sada maknemo kutomjer da nam ne smeta i povučemo drugi krak, odnosno završni krak kuta, polupravac VB, i mi smo dobili kut, nacrtali smo kut točno od 55 kutnih stupnjeva. A sada podsjetimo se da je mjerenje izbočenog kuta bilo malo drugačije i trebalo je koristiti onu dosjetku. Tako i kod crtanja izbočenog kuta koristimo dosjetku. Znači, kuteve koji su veći od 180 stupnjeva crtamo na sljedeći način. Zapišite u bilježnicu, nacrtajmo kut veličine 230 stupnjeva. Znači, napišite u bilježnicu, nacrtajmo kut veličine 230 stupnjeva. Kada ste to zapisali, sjetimo se one dosjetke koje smo koristili kod mjerenja izbočenih kutova. Sjetimo se da izbočeni kut sa onim drugim kutom čini zajedno 360, pa kada od 360 oduzmemo ovaj kut od 230, dobijemo 130 stupnjeva. Zapravo, 230 se dobije da se od 360 oduzme 130 stupnjeva. I mi zapravo crtamo onaj drugi kut, znači od 130, onaj tupi kut, ili moguće šiljasti, koji zapravo ne želimo. Pa ćemo sada vidjeti što s njim. Znači, kao i prije kad sam pokazala, mi sad crtamo kut od 130 stupnjeva, znači povukli smo prvo krak polupravac VA, onda smo odmjerili od njega 130 stupnjeva, onda smo obilježili točku B i povukli polupravac VB. I tako smo dobili kut od 130 stupnjeva. To je onaj kut koji zapravo ne tražimo.
I kada maknemo kutomjer sa ovih nacrtanih 130 stupnjeva, sjetimo se da je traženi kut od 230 stupnjeva zapravo ovaj izbočeni kut. Evo ga, znači opet smo koristili dosjetku kako nacrtati izbočeni kut, pa zapravo crtamo ovaj tupi koji ne tražimo, a ostatak je onaj koji tražimo.